Na član 3. amandman je podneo Miodrag Linta. Poštovana gospođo predsednice, poštovana gospođo ministarko, dame i gospodo narodni poslanici, ja bih želio još jednom da pohvalim donošenje zakona o ratnim memorijalima, čiji cilj jeste sistematsko uređenje, postavljanje, uklanjanje ratnih memorijala. Ono što je za mene jedno od suštinskih pitanja vezano za ovaj zakon jeste da li će ovim zakonom biti moguće da se izvrši popis svih stratišta i da se pomogne izgradnji, sanaciji, spomen obilježja na području današnje Bosne i Hercegovine i Hrvatske, dakle na području gdje je 4 godine u Drugom svjetskom ratu djelovala zloglasna nezavisna država Hrvatska. Evo daću nekoliko primjera. Imamo zloglasno stratište srpskog naroda na Garavicama kod Bihaća, gdje je za 3 mjeseca 1941. godine poklano oko 12.000 Srba i oko 2.500 Jevreja i Roma. Zatim stratište Šušnjar kod Savskog mosta, gdje je u ljeto 1941. godine također poklano preko 5.500 Srba i oko 50 Jevreja. Moje pitanje gospođi ministarki jeste da li će država Srbija da na jednak način se odnosi prema ovome području, dakle području Bosne i Hercegovine i Hrvatske, području, ponavljam, zloglasne NDH. Zašto to pitam? U članu 3 stoji formulacija: obrazuje se savjet za njegovanje tradicija slobodačkih ratova Srbije. Moje mišljenje da bi ovu formulaciju trebalo proširiti da ovdje stoji savjet za njegovanje tradicija slobodačkih ratova Srbije i srpskog naroda. Hvala.